Gospodin Šuica je gradonačelnica Dubrovnika, jučer je bila u gradu, bila je ispred gradske kavane, lijepo smo se javili jedno drugome. Jeste popili kavu? Bio sam na sjednici, morao sam govoriti, pa ona je pošla u Strasbourg, sinoć presjedala je. A inače 27 bi se popili, da? Pa mi smo super, odlično. Dopisivali smo se cijelo popodne, sinoć mi sve. Ozbiljno? O čemu? O gradu. O gradu? Da, javila mi je, u ponoća mi je poslala poruku, koja je upravo završila sastanak 27 ministara vanjskih poslova. Ona vama u ponoć šalje poruku. Pa niti je to nešto nenormalno. Pa da, ali pitanje je da li je Mato Franković sjeo s njom, sjeo s njom kao potpredsjednicu Europske komisije i pitao je gospođu Šuica ima li koji milion. Ali spada da ste vi bolji sa gospođom Šuicom nego gospodin Franković. To ja ne znam. Možda je on bolji od mene, ja to ne znam. Pa s obzirom na činjenicu da se sad... Ako se onda pisao ovo jedan ujutro na ovom bolji. Pa sam morao to reći. Ko mi šalje poruku ponoća? Mislim... Tako da je malo da unesemo dinamike u emisiju, da nije sve brojke, nego da bude malo i prijateljstva. S gospođom Šuicom. Pa zašto ne? Pa ja sam bio tiha koalicija dok sam bio predsjednik vijeća, tako su to zvali. Niko Bulić na njem prijedlogu je predsjednik gradskog vijeća. Pa je li pogađaju onda ove kritike s obzirom da se na sjednici u subotu govorilo o otpisu duga, pa su je pojedini oporbeni vijećnici prizivali da vrati novac gore za javnu garažu? To su oni. Marko Potrebić je rekao da je Dubravka Šuica izdajica. I ja sam izašao na govornicu nakon toga. Nije to rekao gospodin Potrebić baš takvim riječima. Pred dvije sjednice direktno je rekao da je ona smatra da je ona izdajica. Ja sam izašao i rekao, Marko, meni se prvo ne smiješ tako govoriti o bivšim gradonačelnicima. Niko ne zaslužuje takvu riječ. A sa druge strane, u hijerarhijskom dijelu HDZ-u ona je znatno više danas od tebe. I pod predsjednicu Europske komisije. I neki ljudi će u Briselu gledati da je predsjednik gradskog vijeća Dubrovnika rekao da je Dubrovka Šuica izdajica, govorio je oko Srđa. Mislim, ali nije važno.